dragi naši roditelji i uvaženi gosti. Iznimna nam je čast pozdraviti vas ispred Taekwondo kluba osoba s invaliditetom Donat i Taekwondo kluba Donat i zahvaliti se sa svojom nazočnošću uveličali naš četvrti Donat ovog prvi. Dobro nam došli. Ove godine okupili smo okrugli 500 natjecatelja iz četiri država. Najljepšim pjesmom pozdravljam članove Taekwondo kluba Maja, jer su osvojivši olimpijsku medalju oduševili cijelu ekipu našu. Obradovali su do neba domovinu, za to veliki pljesak za sve članove, trenere i ponosnog grada Split. Minuta šutnje za poginule branitelje Domovinskog rata. Neka im je vječna slava i hvala za svakome. Pozdravljam ime Ministarstva turizma i sporta Republike Hrvatske, izaslanika i posebnog savjeta ministra, gospodina Tomislava Družana. Predsjednika Hrvatskog paralimpijskog odbora, gospodina Ratka Kovača. U ime grada Zadra, našu dragu predsjednicu sportske zajednice grada Zadra, gospođu Snježanu Jurjević. U ime Zadarske županije, zamjenika pročelnika upravnog odjela za hrvatske branitelje i druge demografiju i socijalnu politiku, gospodina Bebera Marina. U ime Zadarske županije, također pozdravljam gospođu Magdalenu Dilber, višu stručnu suradnicu iz upravnog odjela za obrazovanje, kulturu i sport. Pročelnika ureda za socijalnu skrb gospodina Marija Kramsa.
direktora športsko-rekreativnog centra Višnjik, gospodina Tomislava Zubčića. Pozdravljam posebne gošće iz Latvije, gospođu Fatimu Lauretini i gospođu Nelje Mazitovu, koja su u suradnji sa Tekvando klubom Jasne rade na projektu podizanja svijesti o različitosti u Europskoj uniji. A kao dobar primjer prakse, upravo smo mi ovdje kojima je cilj jednakost u sportu. I pozdravljam našeg dragog prijatelja sporta, novinara, gospodina Željka Kapelara. Sada molim, u ime grada Zadra, našu predsjednicu sportske zajednice, da nam kaže kratku uvodnu riječ. Poštovani sportaši, sportaši, poštovani sportovi djelatnici, dame i gospodo, visoki zvanici, srdečno vas pozdravljam u ime gradonačelnika grada Zadra, gospodina Branka Dukića, koji zbog neodgovornih obveza danas nije mogao biti ovdje s nama. Vjerujem da mu je jako žao vidi koliki je broj vas danas u sportskoj dvorani Višnjik. Pozdravljam vas u sportskoj zajednici grada Zadra u svoje osobno ime. Ovom prilikom neću duljiti, vi svi čekate da krenete, željela bih čestitati Tekvandoklubu Donat i Paraklubu Donat na izvrsnoj organizaciji, organizaciji koja iz godine u godinu okuplja sve veći broj sudionika, ali ove godine stvarno su podigli visoku ljestvicu i neko iz žana i svi koji su sudjelovali od srca vam čestitam. Svima vam želim ugodan boravak vama čestitam i na sudjelovanju, jer ovo je jedna divna manifestacija i otiđite sa lijepim spomenama iz našeg grada. Hvala vam još jednom. Hvala. Sada pozivam u ime Zadarske županije i zamjenika pročelnika gospodina Bernarda Marina. Sada pozivam da nas se kratko vrati i predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora gospodin Andrija Kovačić. Hvala lijepo. Ja vas sve skupa, sportašice i sportaši, voditelji klubova, poštovani organizatore, pozdravljam u ime Hrvatskog paraolimpijskog odbora i drago mi je da vas na ovom tradicionalnom turniru Donat Open
vidim u ovakvom broju, meni se čini da je odmah sam ja ovdje to najveći broj. Prije svega i zahvaljujem organizatorima Dekozovu klubu Donat i Zadra, što tradicionalno organizira ovaj turnir, integrira na natjecanje, dakle i osoba sa invaliditetom Paratekvondo, Tekvondo i Paratekvondo i svima onima koji su pomogli organizaciji grada Zadra, županiji i poglavito Ministarstvu turizma i sporta. Svima želim uspješan nastup, da pokažem najbolje od sebe i da dalje se jako bave i kvalitetno bave sportom svakodnevno. Puno sreće i uspjeha. Hvala lijepo. Sada pozivam gospodina Tomislava Družaka da u ime Ministarstva turizma i sporta otvori tu pozivam prijatelja našega Željka Papelarija koji nas jedno plati medijsku sportu da mu se ovim putem zahvali. Pozivam u ime Europerca gospođu Pavlinu. Sada se zahvaljujem djeci i mogu ih zamoliti da odu na tribine.